Već nekoliko desetljeća Olja Jelaska ovako tiho i samozatajno korača ulicama Splita, Zagreba i svijeta. Ono što ju razlikuje od većine ostalih je što ju te šetnje inspiriraju na skladanje dijela kojima već neko vrijeme oduševljava domaću i svjetsku publiku. Od ranog je djetinjstva u Splitu bila okružena likovnošću i glazbom. Njezina je majka, podrijetlom Slovenka, predavala likovni u osnovnoj školi. A baka s tatine strane imala je klavir i znala arije iz mnogih opera na pamet. Olja je bila zaigrana djevojčica, ali su roditelji brzo shvatili da ima sluha, pa su je kupili klavir. Ali mala splitska buntovnica nije baš svirala po roditeljskim notama. Ja sam krenula paralelno, dakle, prvi razred osnovne škole, prvi razred glazbene i bila sam poprilično nezainteresirana za solfeđo. Nije mi baš, nisam baš bila zainteresirana ni za toliko vježbanje, onako tvrdo vježbanje klavira sa 7 godina, radije sam se htjela igrati vani. Tako da su to bile dosta loše ocjene. I onda u drugom niže sam rekla roditeljima da ja tamo više ipak ne bi išla. Ipak, nakon 2 godine, roditelji su ju poslali na satove klavira umirovljenoj profesorici Vjeri Sokolić u Marmontovu ulicu. Kad su me prvi put odveli tamo, ja sam nekako nju odmah prepoznala kao nekog koga bi ja rado dolazila. Imala je u stvari, imala je jedan pristup prema manjoj djeci i tako uvijek me nudila nekim bombonima i čokoladama, tako da to mi se svidjelo. Tako da sam malo počela malo vježbati, ali isto ne previše, ali sviđalo mi se odlaziti kod nje. I onda bi na kraju svake godine ona održala koncert svojih đaka, pozvala bi roditelje da se ipak vidi što su djeca radili u toku godine. I tako onda mojim roditeljima rekla da ne bi bilo loše da polažem privatne ispite na kraju svake godine, tako da sam ja u stvari nižu glazbenu školu završila tako polažući privatne ispite iz klavira i solfeđa. I onda kad je došao kraj osnovne škole, ja sam sama odlučila, roditelji su se čak iznenadili, ja sam sama donijela odluku da idem u srednju glazbenu. Škola se u to vrijeme zvala Centar za odgoj i obrazovanje, legendarna umjetnička, a Olja je jako ozbiljno shvatila nove obveze. Izlazila je, ali joj je bilo važno na vrijeme pisati zadaće iz harmonije, navježbati partiture. Čak danas misli da je sve to i malo preozbiljno shvatila. Slijedio je put Split-Zagreb. Olja je upisala teoretsko-nastavnički odjel na Akademiji u Zagrebu. 4 je godine provela u paviljonu za studente Muzičke akademije u sklopu studentskog doma na Lašćini. To je bila jedna zgrada, prizemlje i prvi kat, sa 22 sobe, 11 u prizemlju, 11 na katu, dole su bili dečki, gore su bile cure. I sad znate, to su 22 sobe, znači 44 ljudi koji svi sviraju ili pjevaju u isto vrijeme uglavnom, jer je kućni red bio da se može svirati od 8 ujutro do 11 na večer. Tako kad sam ja došla gore, prvi dan, dva, ja sam rekla sebi, Olja, ovo ćeš sad ili izdržati ili nećeš. Jer to je konstantna buka, te sobe nisu bile izolirane, mislim, to su bile zajedničke prostorije, WC i kuhinja i tako. Tako da sam imala jednu fazu prilagodbe tome svemu, međutim, to je u stvari ispalo dosta dobro. U toj cijeloj buci, u toj cijelom košmaru, ja sam se ipak uspjela koncentrirati na ono što sam trebala raditi. Otac joj je iz Splita u Zagreb dopremio pijanino. Nekako su ga ugurali u sobu u domu. Ali ponovno se probudila buntovnica. Naime, Olja je nekoliko puta htjela odustati od studija. Izgubila je, kaže, mnoge prijatelje u Splitu, ali i stekla nove u Zagrebu. Mene su fascinirali moji profesori. Dakle, mislim, ključan je bio taj odlazak u Zagreb, jer to su bili Anđelko Klobučar, Stanko Horvat, Frano Parač. Mislim, znate, kad dođete sa 19 godina na akademiju, među takve profesore i skladatelje koji su stvarno istinski autoriteti, tako da ja sam ko spužva samo upijala
Sretna Meštrović je isto moja profesorica klavira, obligatno, koja isto dosta utjecala na mene u kreativnom smislu. Tako da je bilo više tih profesora s kojima sam ja ostvarila dosta dobar odnos. Tako, voljela sam to raditi i nekako dosta je to sve skupa bilo konstruktivno, nije bila neka muka, mislim muka, treba, dosta se radilo, ali je bilo konstruktivno. Na trećoj godini studija počeo je rat, a Olja je uz veliku potporu profesora Stanka Horvata odlučila nakon diplome na teoretsko-nastavničkom odjelu još 2 godine studirati kompoziciju kod Marka Ružđaka. I te godine mislim da je moja majka otišla u mirovinu i ja sam, budući da sam završila jedan studij, ja sam izgubila pravo na dom. Ja sam morala ići tražiti stan i sad su ti troškovi naglo bili porasli, a moja majka spala na mirovinu, prosvjetarsku mirovinu. I onda je stvarno bilo, mislim, sjećam se da su roditelji prodali auto da bi ja mogla isplatiti stanarinu do kraja. I to je bilo dosta ovako izazovno. Jer, mislim, još je bio i rat i, mislim, opća jedna depresija u društvu. Ja sam mladi student kompozicije, sa ogromnim knjižurinama sam odlazila kući i notama. Sirene, znate, ono, sve skupa je bilo baš... Oni s kojima sam se sprijateljila su otišli iz Zagreba, sam morala 3 godine ostati jer je studij kompozicije i tad trebao 5 godina. Evo kako je studentica Olja Jelaska bila samouvjerena na muzičkoj tribini u Opatiji. Mene ovdje dolazi u Opatiju jako vesele zbog toga što tu imam prilike čuti kompozicije koje inače ne bih čula. A osim toga smatram da kao u toj mojoj fazi formiranja kao skladatelja je jako bitno da što više čujem, što više toga različitog upoznam, jer onda tako nastaje jedan moj svijet. Kod prvog trenutka kad sam ju upoznala, u njoj sam vidjela s jedne strane jednu, reći ću, naivnost, ali nije to naivnost, jednu začuđenost svijetom oko sebe, jedno nesnalaženje određeno, a s druge strane veliku snagu, borbenost i praktičnost zapravo. Ne bih rekla toliko da je introvertirana koliko je svoja. Baš je svoja i svoja je do kraja. I dobro se osjeća, mislim da bez obzira na te borbe koje ona ponekad vodi u svojim sredinama, da bi, jer je zapravo začuđena. Začuđena je onime što se događa oko nje. Jer ta njena nekakva čistoća, sad te riječi sve zvuče ovako dosta patetično, ali ja zaista vjerujem u to. Ona ima tu jednu dobrotu, čistoću u onom smislu duhovnom, koja ju zapravo, koja ju stvara neugode u današnjem svijetu. Događalo bi se da tijekom studija kompozicije, zbog rata, od Splita do Rijeke ide hidrogliserom, pa autobusom u Zagreb, a neke ispite čak položila telefonom. A onda je od redatelja Božidara Violića dobila zadatak da, kao student kompozicije, napiše operu. Ja sam stvarno mislila, ko će napisati operu? Pa ja sam još mali student. I znam da sam bila krenula, dakle ja sam pisala, nosila sam svom profesoru Ružđaku, libreto je radila njegova kćerka Dora Ružđak, mi smo se nalazile, ona je stvarno isto sa svojim tim osjećajem za poeziju, cijeli taj tekst bila oblikovala. I znam da sam napravila jedan dio i onda je nastala blokada. Ja naprosto više nisam mogla komponirati. To je jednostavno nešto se dogodilo i sad je tu, znate, javio se strah da ja uopće neću to dovršiti taj studij. Roditelji su se isto zabrinuli šta je sad sa mnom. Ja sam isto došla profesoru i rekla, ja profesore, ne znam, mislim, ja naprosto ne mogu. I on je to shvatio, on je imao razumijevanje za to. Mi smo se čuli svaki ponedjeljak tada, da mu se javim, da vidjela sam šta napravila, nisam. Tako mi je drago što vas vidim, Julija, sigurno.
blokada je potrajala pola godine i prije ljeta profesor Ružđak joj je predložio da ode u Split, odmoriti se. Sve nas obilježi naš profesor na neki način. Tako sasvim sigurno je Marko Ružđak i nju obilježio. Pa bih možda ispekulirao, neću se ona ljutiti ako kažem da je jedan tip rezerviranosti, jedan tip introvertnosti, jedan tip šutnje je prešlo s Marka i na nju, vjerojatno. Marko je bio takva osoba, profesor Ružđak, nepričljiv, šutljiv, radišan, meditativan filozof, zapravo jedan tip romantika, ali tihog, ne onog patetičnog koji je možda glasan i koji javno plače. On je to činio, rekao bih, razmišljao u nekoj svojoj osobnoj tišini. Evo kako su studentica i, nažalost, već pokojni profesor analizirali njezino djelo. Dakle, kao prvo, ja pišem sad nešto za taj isti orkestar za Svibanj. Prvo sam se odlučio da nešto prepišem od tebe, kopiram. Ova situacija, to mi se jako dobro, ovo s klarinetima, 14 klarineta. To je to, a ti si rekao da si od mene naučila to. Pa da. Pa možda isi, ali pa ja sam... Pa radili smo na ritmičkoj vježbi, recimo, baš svoje da. Slobodne situacije. Ti si možda to od mene naučila, ja sam međuvremenu to zaboravio, pa se sad opet podsjećam, jel to? Mislim, koliko ja da, mogu to... Da, smo u krugu, da. Da, da, pa tu smo, da. E, sad ovako mislim da to mora kratko biti ovaj razgovor, pa... Pa mi se čini da, pogotovo u ovoj dvorani Imperijala tu, da su akustički fino izašle kombinacije boja. Boje, da. Da, kombinacije boja. Stvari koje se jako lijepo čule jer je to manja dvorana. Lisinski nekako amalgamira to više, a ovdje fino izlazi plastično po bojama i stvarno ono što je napisano izlazi, akustički izlazi. Rekao bih da je to bio jedan tip senzacije jer je jedna mlada osoba odlučila diplomirati sa jednom operom. I mislim da je tu imala veliku podršku Marka Ruđaka i njezinog profesora koji nikad nije napisao operu. Jel? To je isto vrlo zanimljivo. Dakle, ona je krenula jednim putem koji nije bio Markov put, jel, profesora. Jel? I tu smo se negdje mi i čuli, vidjeli, upoznali prvi puta. Odnos između sva tri lika su prilično zatvoreni. Tri lica su uvučeni u neke svoje mreže, snova, nada, želja. Telefon je predstavlja vezu sa nekim vanjskim svijetom. Zbog toga sam brojeve telefona snimila na magnetofonsku traku. To su ženski glasovi koji čujemo ono kad razgovaramo na telefon kao neke šumove. Opera Komorni trio nije međutim proizvedena kao diplomski rad. Umjesto toga, Olja je komisiji odsvirala cijelu operu i ispričala sadržaj koji govori o ljubavnom trokutu. Ipak, Oljina je opera dočekala bolje dane. Sjećam se da je onda Ivo Josipović kao predložio da to bude jedna koprodukcija HNK Split i muzički bijenal u Zagrebu. On je tad nazvao maestra Lipanovića u Splitu i ja sam otišla kod maestra, odnijela sam mu svoju partituru. I tako smo se dogovorili da bi, dakle, orkestar HNK Split to napravio. To je režirao Goran Golovko i pjevači su bili isto iz Zagreba sa Muzičke akademije Martina Gojčeta, Miljenka Grđan i Tonči Petković. Nakon završetka studija u Zagrebu, usavršavala se na seminarima za suvremenu glazbu u Bjalistoku i Darmštatu. Ja mislim da je u svakom slučaju dobro uvijek ići na ta usavršavanja, pa makar iskustvo bilo i negativno, jer bar možete odrediti gdje je vaše mjesto u odnosu na to. Dakle, mislim, ja sam bila u Darmštatu. Išla sam sa kolegama Dalibor Bukvićem i kolegicom Sandom Majurec. Nas troje smo išli iz Hrvatske gore. I mislim, tako našli smo se, mislim, na seminaru, svi smo znali o toj darmštatskoj školi. Mislim, bio i Stockhausen čak tamo tada. Vidjeli smo ga uživo i odlazili smo.
Ali, eto, mislim, ja sam sve to gledala i slušala, ali nekako mi je bilo jasno da se moram vratiti tamo gdje jesam. Bio jedno djelo za ansambl, za flautu i ansambl udareljki. I tu sam ja zapravo doživjela Olju u svojoj punini, da tako kažem. I dan danas sam zapravo oduševljena tom skladbom, Na dnu mora se zove kompozicija, koja tako fenomenalno barata bojama oba instrumenta. Toliko je svoja ta kompozicija, toliko je s jedne strane snažna u smislu čak i agresivna i u zvučnosti i u ideji. Fenomenalno barata tim odnosima. Uopće se ne libi ići u krajnosti, u kontraste. Znači sve ono što možda na prvi pogled ne bismo povezali sa nekim općim doživljajem Olje, možda koja je, kako bi ja rekla to, onako fluidna, nježna, pretapajuća i tako. Ta je recimo kompozicija baš sve ono što, baš ono kako ja doživljavam Olju u svojoj punini. Znači to je jedna snaga, strast i jedan senzibilitet. Naša je suradnja zapravo započela mojim povratkom u Hrvatsku negdje 2000. ili 2001. kada sam bio ravnateljem Zagrebačke filharmonije. I tada sam odlučio u 4 godine napraviti jedan niz narudžbi hrvatskim skladateljima, svake godine 2 skladbe da filharmonija proizvede. I tako je došao red i na Olju Jelasku i ona je te jedne godine, neću sad spekulirati koja, ali mislim 2003. ili 2004. napisala koncert za kvartet saksofona i orkestar. Nakon toga, kako je sudbina htjela, sa kolegom Josipovićem sam uspio dogovoriti utemeljenje jednog ansambla za suvremenu glazbu. To je Cantus ansambl koji je 2001. godine počeo svoj život na muzičkom bijenalu u Zagrebu i u tom razdoblju kako je ansambl rastao, da tako kažem, stasao, učio, sazrijevao, sam naravno kontaktirao opet naše kolegice, kolege, skladatelje da pišu za taj ansambl. Dogodilo se da je Olja napisala jednu izvrsnu kompoziciju, Leptiri, za koju je dobila i nagradu Josip Štolcer Slavenski. I opet su kamere zabilježile dodjelu te nagrade. Ja se osjećam posebno počašćena što primam nagradu koja nosi ime skladatelja koji spada u red takvih, rekla bih, velikih umjetničkih osobnosti naše povijesti glazbe. Predavala je honorarno harmoniju, a onda osnivanjem Umjetničke akademije u Splitu 1997. dobila i stalno zaposlenje. Naime, velika većina skladatelja u Hrvatskoj, posebno ako je riječ o suvremenoj glazbi, ne može živjeti od skladanja, pa se bave pedagoškim radom. Postoji međutim rizik da pedagoški rad utječe na skladateljsku inspiraciju. Pedagogija je jedna zapravo vrlo složena i teška aktivnost ako ćeš ju zaista raditi sa svim srcem. A pogotovo u slučaju takve, ja se ipak bavim reproduktivnom umjetnošću, pogotovo u slučaju struke koja zapravo ima s jedne strane zanat, a s druge strane ima kreaciju. Znači, kako to uskladiti, kako zapravo prenijeti i jedno i drugo, a da zapravo ostaviš slobodu tome studentu.
Znači, kako ga dobro pripremiti u jednom i u drugom smislu, a da ga ne zatočiš u svoj vlastiti svijet? Ne znam, ali ja mislim da apsolutno netko poput Olje kao primjer skladatelja može fenomenalno, znači s jedne strane je taj pedagoški rad baš rada na stvarima zanata. To je jedna priča gdje sam ja uvjerena da ona to, kako se zove, savršeno može napraviti. Ali druga je stvar zapravo svojim činom, svojim postojanjem pružiti primjer baš te slobode kreacije, nesputanosti i ovoga stanja na tom, upornosti da ti stojiš iza svojih uvjerenja, jer je definitivno i ta kreacija je nekakav manifest prema svijetu. U Oljinom slučaju to je apsolutno manifest njene osobe, njenih uvjerenja. Njezina su djela izvodili Cantus Ensemble, Zagrebački gitarski trio, Zagrebački kvartet saksofona, Zagrebački puhački trio, Zagrebački kvartet, Zagrebačka filharmonija, Zadarski komorni orkestar, Mješoviti zbor HRT-a, Zagrebački solisti i mnogi drugi. Skladbe su joj izvođene u sklopu programa Muzičkog bijenala Zagreb, glazbenih tribina u Opatiji i Puli, Dubrovačkih ljetnih igara, Osorskih glazbenih večeri, te na mnogim glazbenim festivalima u Sloveniji, Portugalu, Italiji, Americi i Švedskoj. Olja nije možda društveno biće, koliko je prirodno biće. Jel? Dakle, mislim da ona osjeća prirodu kao dio sebe ili sebe kao dio prirode i da na taj način komunicira sa svim onim živim što je oko nje, što je u prirodi, i na neki način je to njezina glazba. Ja vjerujem da je tu negdje ta interakcija. Njezina glazba je zapravo jezik i glazba je muzika onoga što je okružuje. Jel? Možda nisu uvijek samo osobe, baš o tome govorim, nego upravo to, pojave, vrijeme, prostori, predmeti, doživljaj slike neke. Te su neke slike i pojave potaknule Olju Jelasku na stvaranje dijela kao što su Sfinge, Pinina haljina, Jutro na moru, Pjesma o valovima, Na putu za Sion i Meštrovićev san. Ja stanujem iza galerije Meštrović, cijeli život sam tamo. Ja sam nastojala što više o njemu saznati, o Meštroviću. Dosta sam odlazila baš tamo i gledala te kipove i razmišljala o njemu kao o umjetniku. Mislim, koja je to silna energija, koji to rad bio. Kad uzmete samo rad, mislim, dakle, čisto kad gledate u jednoj svakodnevici, koja je to marljivost i što je njega toliko, mislim, poticalo da toliko radi. I onda sam shvatila, mislim, to je nešto što sam ja prepoznala, možda nisam u pravu, ali mislim da umjetnici nose tu neku crtu boli u sebi koju onda kanaliziraju kroz to svoje stvaralaštvo. Osvojila je mnogo nagrada, ali priznanja ju, kaže, ne mogu razmaziti. Mislim da nam je svima drago kad nas neko pohvali, ali nekako ja kad napišem svoju skladbu, ja na neki način se rastanem od nje. Ne mislim više o njoj previše. Mislim da sam ja onda završila svoj dio i prepustim je njenoj sudbini. Ono što mene najviše tu uzbuđuje, to sam i taj čin stvaranja. Tu je neka ta točka sreće, recimo, jer kad nešto se napravi
i u toj interakciji sa muzičarima koji to prepoznaju u tom našem druženju. A poslije, kako će ta skladba iš dalje, nekako nisam, ne ovisim o tome. Mediteran je jedna krasna stvar, ali je malo stavljanje Olje u kontekst samo Mediterana, mislim da je malo usko. Ja kod nje prepoznajem tu jedan spiritualni moment. Kažem, tu polazim i ove nekakve stare religije, Indije, budizma i tako dalje, što znam da je ona imala interese toga tipa, poezije, umjetnosti općenito. Za mene komponiranje neka vrst moje osobne meditacije. Znate, zatvorim oči i čekam, ne mislim ništa, dakle ono, i onda, ali mislim, moja namjera je da nešto, dakle, napravim određenu pripremu, moram znati za koje instrumente, određene stvari predvidim, ali sam otvorena da to možda i, dakle, da neke stvari neće ići onako kako sam ja zacrtala. I tu je ta ljepota, mislim, stvaranja, što vidite da... Ja nekako doživljam da su skladatelji kao neke vrste antene, znate, da je ta sva glazba negdje gore i sad ovisi kakva je tko antena. Olja Jelaska odnedavno 2 dana u tjednu radi i na Zagrebačkoj muzičkoj akademiji, pa joj je kombinacija života u Splitu i Zagrebu po mnogo čemu idealna. U slobodno vrijeme slika, i to na platnima velikih dimenzija. Hoda, šeta, upija i skladanjem uporno stvara svoj paralelni svijet. Ja sam dala sve od sebe, odnosno rekla bih, dala sam najbolje od sebe što sam u svakom trenutku mogla. Tako da nekako u odnosu prema samoj sebi mi je čist račun. Mislim, ni sa kim se ne natječemo izvan, uvijek se natječemo sami sa sobom, ali nekako imam neki osjećaj satisfakcije sa napravljenim. Mislim, ne mislim, ako me pitate sad u kvalitativno, uvijek može biti bolje i uvijek, ali u tom smislu da sam tad kad sam nešto radila, da sam dala najbolje što sam mogla tada. Sad je neki novi trenutak i sad ko zna što će sad biti. Tko zna što će sada biti, kaže splitska buntovnica, skladateljica koju odavno mnogi uzimaju jako ozbiljno. U skladu s tihom vodom i Olja Jelaska buši stijene nerazumijevanja masa, probija barijere i uspjeva doprijeti do uha publike. Penje se i uspinje, sklada i promišlja, bori se i traži sebe na ulicama kojima hoda zajedno sa svojom publikom.